Primijetili smo da sjemena čuvanih sorata u stvari nema u proizvodnji. To je nekakvo nacionalno blago koje bi mi trebali čuvati. Ja u stvari teško se mogu uopće naći i opisi tog sjemena, kamoli samo sjeme i sorte. Čuvaju ih uglavnom pojedinačna gospodarstva i dio se čuva u Nacionalnoj banci biljnih gena, ali uglavnom to je jedna baština koja je prilično zapostavljena. Mi smo htjeli dati mogućnost poljoprivrednicima da dođu do tog sjemena, da mogu na svojim gospodarstvima uzgajati te naše tradicijske autohtone sorte i u stvari da te sorte iz kolekcije Nacionalne banke biljnih gena budu na neki način živuće, ne samo muzejski primjerci koji se čuvaju u nekoj kolekciji, nego da one stvarno budu na poljima. Mnoge od tih sorata su nekada i bile oplemenjivane, bile su u proizvodnji i imaju jako puno potencijala koji je danas nepravedno zapostavljen na račun uvoza sjemena. I mi smo htjeli omogućiti domaće sjeme, a posebno iz ekološke proizvodnje zbog toga što ekološki proizvođači nemaju u stvari pristup domaćem sjemenu, uopće svo sjeme dolazi iz uvoza kod nas. Tako da je to bila jedna inovacija u stvari. Mi smo eksperimentirali sa tim tradicijskim sortama, htjeli smo vidjeti kako se one ponašaju u uvjetima ekološke proizvodnje. S obzirom da su mnogi od tih sorata i nastajale u sličnim uvjetima gdje možda nije bila certificirana ekološka proizvodnja, ali to su uglavnom bila neka manja gospodarstva koja su imala svoje selekcije i čuvala su to sjeme i zadržala su te starinske sorte. I one su se uglavnom pokazale jako dobre.